Alat potreban za rješavanje ovog zadatka. Jedna olovka u obliku sikire. Šala. Dakle, ovaj zadatak je klasika. Zadane su, nekad bilo u Hrvatskoj, sad je to super težak zadatak. Ali u regiji je još uvijek normalno. Pa da vidimo. Stiglo jedno pitanje, dakle. Zadane su polovišta stranica trokuta. Znači, ovo je polovište jedne stranice, druge i treće. Treba odrediti vrhove. Dakle, zadatak uopće nije težak, nego je dugačak. Ako si nacrtamo jedan trokut i napravimo skicu, odmah nam je jasno o čemu se radi zadatak. Idemo, znači, ovdje napravimo A, ovdje B, ovdje C, ovdje pretpostavimo da je ovdje A crtano, ovdje je B crtano i ovdje je C crtano. Napišite koordinate, zapišite, znači, A crtano, B crtano, C crtano, A je x, A, y, B je x, B, y, B, C je x, C, y, C. I sad imam formulu koja kaže x polovišta x1 plus x2 kroz 2. Dakle, za ovo je x, A, ne, ovo je x polovišta, znači ovo je x polovišta, ovo je y polovišta. Napišemo 2 je xc plus xb kroz 2. Jel, pomnožimo s 2 i dobijemo ovu jednadžbu. Isto to napravimo i za ovu stranicu, znači iz xa plus xc kroz 2 je minus 1, jer ovo nam je x polovišta. I isto napravimo i za ovu. Kad to malo sredimo, dobijemo ovakve tri jednadžbe, znači ovu tu kad smo sredili dobili smo ovu, a ovu kad smo sredili dobili smo ovu. I sad imamo sustav, tri jednadžbe s tri nepoznanice. Odavde izrazimo xa i možemo ga uvrstiti samo na jedno mjesto. Znači uvrstimo ga ovdje i nakon toga imamo sustav dvije jednadžbe s dvije nepoznanice koje znamo riješiti. I na taj način dođemo do xb, xc i xa. Znači došli smo do ovih koordinata. Znači xa nam je 3, xb nam je 1 i xc nam je 3. Na isti način, potpuno isti način, dođete i do y koordinata vrhova. I to je to.